politika je poput sapuna, za onda ruka prve od prve kačuna, promjena uma je za skretanje kuna, u izrežiranom svijetu se osjeća kraj doma, svih je stranje i globalno stanje diktiraju oni koji plaćaju kampanje i peri širi duk slobode, ima ranje. Ćao, ja sam Mladen iz grupe TBF. Svirali smo na prošlogodišnjem adventu, sviramo na ovogodišnjem adventu i nadam se da ćemo svirati još nekoliko advenata u Zadru jer je stvarno fantastično svaki put ovdje.